Čuda Križanić rođen je 1618. godine u Obrhu kod Ribnika. Školovao se u Ljubljani, u Grasu, u Bolonji i u Ribniku. Doktorirao je teologiju u 24. godini. Bio je književnik, filozof, bavio se glazbom. Bio je čudesno svestan. Jednom riječju, univerzum. I na kraju bih rekao jedno, dakle, dragi Jurko, on se tako volio zvati, stojimo ovdje pred tvojom spomen pločom, ispunjeni smo ponosom, ljubavlju i zahvalnosti. Zahvaljujemo svima vama koji ste nas dočekali, koji ste odvojili svoje vrijeme i svoje pažnje. Hvala vam. Jer, kao što će danas vidjeti u vođenju sa gospođom Stojević, niz je hrvatskih pravova u Beču. Vi ćete danas vidjeti jedan dio njih, a ovo je jedan bitan. I hvala vam što svojim dolaskom vam zapravo pomažete. Ne vam se da mi pomažemo i vama na neki način, da zapravo i dalje taj važba povijesti sa vas vnuča. Hvala lijepa i uživajte. Hrvatske u Beču, isto vas lijepo pozdravljam. Matica je proljeto se organizirala s gospođom Stojević, koju ćete vi nastaviti svoje putovanje kroz Beč. Zapravo jednu turu po Beču, Hrvati, hrvatski tragovi u Beču, isto smo se zaustavili ovdje. Kod jezuitan kirke je djelovao Ručar Bošković. Vjerojatno ćete nešto od toga i danas isto tako vidjeti. Želim vam ugodan boravak i hvala evo što ste došli da odamo pošast ovom važnom hrvatskom Beču. Ima Hrvati 400 godina. Tu izvan bečkih gradskih zidina, koje naravno danas nutre niti grada, je bilo hrvatsko selo. 1609. godine je po prvi put spomenuto kao Krabaten, Horvati, dakle hrvatsko selo. Znači Hrvati u Beču su autohtone. To mi do prije 20 godine nismo ni znali. Da? Znači to su oni koji su kao gradišan, današnji gradišanski Hrvati putovali do gore do Brna, Gospodine načelniče, samo da vam je u PSDV, gdje je stani ispod glave prijavno. Ne želite, pardon. Ivana. To su smiješne Beča pohrlili u Rusiju da kao pretječete poučavanju mudrosti i poticanjima na krepost uterete put jedinstva crkva i slozi Slavena. Zadesila vas je 1661. godine kob izgnanika iz Moskve u Tobolsku u Sibiriju. Niste odbacili pero pa pokre. Makali ste ga u crvilo. Promrsnim prstima pisali ste razgovore u vladi tepstvu. Savjet na ime caru Aleksiju i dvorjancima. Kako ustrojiti Rusiju, gospodarski, bogatu, vojno moćnu i političku mudru da pomogne zetničkim i etničkim pravima ostalim Slovenima da se oslobode putinskih vladara i zadobije opet svoje narodne vladare. Zazidali ste svojim svim Slovenima razumiju jezika, u kojim ste napisali sva gotovo svoja djela u crkvi i državi, u jeziku i vlasti, u povijesti i suverenosti. Nakon 15 godina kada ste stali budite, počinu biti, kao slatkovani, Oče naš koji jesi na nebesima, svetite ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, ne razvali nas od zla. Naše na početku, tako i sada i vas za vijeke vjekova. Amen.